Rat u Ukrajini potisnuo je u drugi plan probleme Plenkovićeve vlade, ali zahtjev DORH-a za ukidanje imuniteta ministru Aladroviću ne može se ignorirati. Ne mogu se ignorirati ni optužbe na račun nekih drugih ministara. Evo, što očekujete dalje u budućnosti? Prije svega bih htio naglasiti da se zahvaljujem premijeru Plenkoviću što mi je ukazao u čast i povjerenje. Siguran sam da ću to povjerenje opravdati. Josip Aladrović, kojeg se sumnjiči za nezakonito zapošljavanje dok je bio na čelu Zavoda za mirovinsko osiguranje, o tome što je i kako radio morati će odgovoriti ne samo stranačkom šefu javnosti, već i istražnim organima. Sramotna je reakcija premijera Plenkovića na pitanje o optužbi prema ministru Aladroviću gdje je on rekao da ima pametnijeg posla. Aladrovića se tereti da je na zahtjev svojih prijatelja kandidatima na natječajima dostavljao pitanja za testiranja. Po onoj tko će kome nego svoj svome, tako je jedna od kandidatkinja nakon testa navodno dobila maksimalan broj bodova, a time i posao. A upravo je ministar Aladrović bio jedan od mladih lavova premijera Plenkovića koji su obećavali. Zakon o sprečavanju sukoba interesa, hoćete to donijeti? Pa mislim da. No i slučaj u slučaj, Remetinac je postao novom točkom intenzivnih susreta najviših državnih dužnosnika i novinara. Pa evo što reći nakon ovih 8 dana provedenih u istražnom zatvoru. Mislim da do ovoga svega nije trebalo doći. U trenutku ovako ozbiljne vojne ugroze, gdje postoji jedinstvo hrvatskog naroda u solidarnosti prema građanima Ukrajine, umjesto da se posvetimo njima i brinemo za vlastitu vojnu sigurnost, mi smo primorani baviti se aferama koje je njegova vlada proizvela. Iako je agresija Rusije na Ukrajinu s naslovnica za sad skinula temu funkcioniranja Plenkovićeve vlade, i dalje ostaje pitanje što će se događati s nizom ministara zahvaćenih aferama. A upravo je već pomalo zaboravljen ministar Banožić do jučer bio inspirativnom temom ne samo medija, već i bombardera s Pantovčaka koji je ultimativno tražio njegov odlazak. Ajde neka on ode i nek se vrati tamo gdje dugo je svu lojalnost, a to je Plenković i to je županijski HDZ tamo odakle je došao bez dana iskustva. Engleski ne zna govoriti. Pozivam predsjednika Milanovića da onako pravo, muški, hrabro sjedne samo za stol i razgovara o rješenjima za hrvatsku vojsku. Došao je potpuno nepripremljen, neuk i užasno agresivan lokalni stranački gaulajter, voditi jedan od najdelikatnijih sustava u državi. Halo, generali hrvatske vojske dobiju zabranu da polažu vijenac sa ministrom obrane. Pa šta je to nego jedna jadna politika iskompleksiranog čovjeka? On je psihijatrijski slučaj. Panzažić je bio ponavljač, produžna nastava, dakle čovjek za ništa. Ali evo, mislim, i on je dobio svoju šansu. Naravno, rješenje je stranačka iskaznica. To je čovjek bez karaktera. Nazivati nekoga danas pogrdnim riječima lažljivcem, nazivati nekoga opuškom, da će on nekoga umiroviti, najbolje govori koliko, u kojoj on u ovoj trenutku psihičkoj fazi. On je osnažio položaj ministra obrane u mojoj vladi. Dakle, Banožić je sad od danas jači, snažniji ministar nego što je bio jučer, to je prvo. I on će morati s njim naći način funkcioniranja. Jer će on biti ministar dok god ova vlada ima većinu. I dok se u pauzi preispitivanja lika i dijela članova vlade čeka imenovanje 39-godišnjeg Ivana Paladine na mjesto ministra graditeljstva, mediji otkrivaju detalje njegove biografije, posebno propalih poslovnih odnosa s kontroverznim ruskim ulagačem bliskim Putinu, investicijama na dubrovačkom području. No premijer poručuje. Ima iskustva i kao menadžer, a i kao neko ko se bavio i sa građevinskim sektorom. Prema tome, ono što nam u ovom trenutku treba, jedna svježa, nova energija. On je mlad, a ima već dovoljno iskustva da mislim da će biti dodana vrijednost u radu vlade i u rješavanju ovih pitanja koja su vezana za obnovu. Da je u stranačko zaleđe važna i dobra energija, zna i ministar Banožić. Kao pročelnik za kulturu i turizam grada Vinkovaca, inicirao je snimanje gotovo vizionarskog spota u kojem glumi vojnika. Od perspektivnog dečka iz vinkovačkog HDZ-a, čija je karijera mahom vezana uz političke sinekure, Mario Banožić postao je ministar jednog od najzahtjevnijih resora. Od tada je drastično promijenio imidž, uvježbao javni nastup, penjao se na stranačkoj i profesionalnoj ljestvici. No taj put nije prošao bez afera. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pokrenulo je postupak protiv njega zbog sporne dodjele stana u centru Zagreba.
Rješenje kojim je sebi dodijelio stan veće kvadrature donio je sam Banožić koji je tada bio ministar državne imovine. Odgovorno tvrdim da nikada nisam birao sebi stan, niti tražio da se bilo što na taj način u stanu opremi kako bi to meni bilo za korist. Evo, šta reći, mogu vas jedno još počastiti kavom čajem ko želi. Za sada kavu može mirno piti, mjesto mu je sigurno, kao i ono ministra Aladrovića i potpredsjednika Miloševića, jer kako je pojasnio premijer, riječ je o istragama u kojima su njegovi suradnici zbog curenja informacija unaprijed osuđeni. Dok čekamo poteze novog ministra, a Zagreb i Banovina nasušnu obnovu u potpunoj sjeni rata na europskom tlu, do jučer važne teme postale su trag u vremenu. Dovoljan da premijer još jednom dođe do daha.